Svatko ima svoj utjecaj. Proširite svoje područje utjecaja i unaprijedite svoje vodstvo. Bila je tema konferencije Global Leadership Summit, održane u Zagrebu. Konferencija je okupila mnoštvo studenata, lidera, menadžera, poduzetnika i svih onih koji žele raditi na sebi i svojim sposobnostima, nadahnutim kršćanskim načelima u svom poslovanju. Radujemo se da će neko večeras otići sretan i radostan radi tih 100.000 kuna, ali puno više radi poruke koju želimo poslati, a to je da se poštenje i rad isplate, da cijenimo male, jednostavne ljude koji imaju velike priče, koji mogu inspirirati druge i da Hrvatska može biti bolja zemlja ako se poštenje i rad stave u prvi plan. Ideja je da hrvatski poduzetnici poruče radnicima da ih vole, cijene, da su svjesni da njihov uspjeh počiva na vrijednim i poštenim ljudima, te se nagradi njihov rad. Ono što je posebno kod GLS-a je to je jedna konferencija koja se dešava u 8. mjesec svake godine, onda mi izaberemo najboljih govora, a najljepše je to kombinirati sa nekim domaćim sadržajima. Imamo tri intervjua tokom GLS-a, dodjele nagrade i još neke posebne, po meni, jako domaćih trenutaka. Naš poduzetnički pothvat je u početku bio drugačiji, međutim, tokom puta puno stvari usvajaš, učiš. I na kraju, kad sebe vidim danas u odnosu na onoga od prije 25 godina, draga mi je ova slika mene danas, drugačija. A i još nešto hoću reći. Taj naš poduzetnički pothvat je jedna posebna priča, čudna priča. Ja sam završio srednju školu, Marijana je nešto pametnija, ona je fakultet. Tako da mi uopće nije jasno kako je moguće da nas je Bog pratio tako putem 27 godina i doveo našu firmu do ovih, do ovog nivoa kakvi smo danas. Već četvrtu godinu za redom održan je i projekt Mali svjetionik za velike ljude, u sklopu kojeg je dodijeljena nagrada za najboljeg radnika koja nosi ime dr. Dražen Glavaš. Ovogodišnju nagradu dobio je Zlatko Pisac iz Splita. Radim kao viši stručni savjetnik u Lučkoj kapetaniji Split, znači obavljam ove administrativne poslove što se tiče svjedodžbi i pomorskih knjižica za pomorce. Znači, svi hrvatski pomorci koji idu moraju imati te svoje svjedodžbe i dokumente. Znači, to je uredski posao gdje malo kod birokracije treba razjasniti kad se pristupi ljudima, znači, uvijek imam osjećaj kao kad bih ja bio na njihovom mjestu, kako bih želio da mi se objasni detaljno, tako da kad se objasni detaljno, da nema ono još fali jedan papir ili ovako, ono, nekako me posjetilo pozicija same zgrade Lučke kapetanije u Splitu, je kao jedan svjetionik na rivi, tako da osim i građevine, da se vidi da i ljudi su tu koji su svjetionici jedan drugima i da budemo, znači, u društvu koje ima puno karika, da svaka karika je bitna od najmanje do najveće i da se i ti poslovi mogu obavljati s ljubavlju i jednostavnošću i poniznošću, kako smo slušali ovdje, da budemo putokaz jedan drugome i pomoć. Konferencija je pokazala svoj uspjeh kao prva hibridna konferencija kojoj su ljudi mogli prisustvovati i putem interneta. Poruka je ovdje bila jasna za sve poduzetnike i radnike koji svoj uspjeh žele temeljiti na zdravim i dobrim komunikacijskim vještinama te marljivom i poštenom radu gdje god djelovali.